Oni riskiraju vlastite živote da bi spasili živote drugih. Rade u nevjerojatnim uvjetima i često nas iznenađuju svojim nadljudskim naporima, a istovremeno su izuzetno skromni. Oni su dobitnici godišnje nagrade za naročiti pothvat u zaštiti i spašavanju. O njihovim smo djelima već izvještavali, ali zaslužuju da se ponovno prisjetimo njihovih priča. Helikopteri, kanaderi i air traktori u zraku, stotine gasitelja na tlu, nad brace nadvio gust dim. Danima je trajala borba za svaku kuću, za svaki centimetar otoka. Krenuo sam prema vozilu i u pozadini ugledao nekakvu siluetu. Nisam prvi mah mislio da je civil, mislio sam da su vatrogasci. Bila je to starica potpuno okružena vatrom. Srđan bez oklijevanja ulazi u vatreni obruč, izlači je u doslovno posljednji trenutak. Imale opekline trećeg stupnja. Tako da jednostavno nije bilo vremena za razmišljanje. Olujna bura, zapjenjeno more, jedrilica puna poljskih nautičara. Otkazao im je motor, nevrijeme ih nosi prema pučini. Bilo je rizično zbog tog vremena, bilo valovito more, bila je noć, slaba vidljivost. Ne znaš kako će reagirati ljudi na jedrilici, koliko su vični moru, koliko su oni spremni surađivati, prihvatiti konop. Bilo je i mnogo opasnije nego što kapetan priznaje. Zahvaljujući ovoj skromnoj, ali hrabroj posadi, nitko od nautičara nije ozlijeđen. Zahvaljujem u svoje ime i u ime cijele posade jedrilice Tango. Sve u redu, živ je zdrav. Bile su to prve riječi spasilaca nakon što su uspjeli doći do unesrećenog speleologa. No tek tad počinje prava drama. Čovjek u dijabetičkoj komi leži na dubini od 300 metara. Treba ga hitno izvući iz jednog od najkompleksnijih jamskih sustava u Europi. Kad smo dobili vijest o nesreći, znali smo da to možemo odraditi jer radimo i pripremamo se za još puno teže situacije. Opasna akcija spašavanja trajala je cijelu noć. Unesrećeni speleolog brzo se oporavio i nastavio s onim što najviše voli, istraživanjem zemljine utrobe.